Treće što ću proći ovdje na ovoj tiskovno je, kolega Grmoja je ovdje neki dan imao tiskovnu, vidim da me spominje ovdje svakako, to sve laži, ja ću morati neku građansku parnicu potegnuti oko toga, ja nisam vlasnik za jedan televizije, to su vrlo jasni podaci koji se mogu vidjeti, tako da to nemam toliko toga šta više pričati, morat ću pokrenuti neku parnicu, to već on opet ono, to tvrdi nešto što je samo po sebi, što bilo ko može uvidom u papire, vidjeti je li to istina ili nije. Gospodin rekao da je otkrio mega aferu. Evo za početak samo da mu kažem da ako je 8 mjeseci kao što ispada da je znao za tu mega aferu, što gospodin Vlahović, još neke kolege znaju za to, što je u ostalom javni podatak jer to je bilo u emisijama, ja ga podsjećam da onaj ko zna za kazneno djelo, ko što nam tvrdi da je to kazneno djelo i šuti 8 mjeseci, da je to isto kazneno djelo. Ali ajmo samo malo u srž tog problema. Kaže, Forte Nova je ponovo jedna od glavnih tema, ali ja bih se vratio malo na početak te priče. Vidimo mi uopće kako je nastala ta afera Forte Nove. Mega afera cijele te priče je Borg, odnosno način na koji se krenulo u rješavanje problema Agrokora. Pritom ja ovdje neću biti populista kao kolega iz Mosta i neću ni jedne sekunde stati obranu Ivice Todorića i naštetiti Hrvatskoj državi u njegovoj tužbi u Washingtonu. Napominjem da je u toj tužbi u Washingtonu jedna od glavnih ključnih činjenica koju Todorić koristi da se politika miješala u slučaj tog bivšeg Agrokora, današnje Forte Nove, je ta da je kaznenu prijavu protiv njega digao Božo Petrov, ali ne Božo Petrov kao Božo Petrov, nego Božo Petrov predsjednik Sabora. To vam je taj način politike kako oni vide politiku. On ne shvaća da on kao predsjednik Sabora je podigao kaznenu prijavu. Isto tako je ovdje prije 60 dana rekao da je greška što se išao u kazneni proces protiv Todorića. Mislim, ja ne mogu vjerovati, pa mislim, oni u tom slučaju trebaju se sakriti u neku ruku i šutiti. On je digao kaznenu prijavu i tu tvrdi da je to greška što je dignuta kaznena prijava. Ja znam kako je Agrokor prijašnji poslovao. Ja sam dobavljač dugogodišnji Agrokora, meni isto ostao dužan, bio sam nekad sam ga bio i osiguravao svoja potraživanja, to su bili dugovi po 180, 360 dana i on je sam odgovoran za to što se dogodilo. To da je on, da je njega neko izvarao, to nije točno. Odgovornost u tom cijelom slučaju je na Andreju Plenkoviću i načinu pokretanja izvanredne uprave, koji je najviše odgovoran za odabir izvanrednog povjerenika tadašnjeg Agrokora Ante Ramljaka. No ono što se malo i u javnosti zna, a evo ja ću ovdje postaviti javno, Ante Ramljak nije bio samo kandidat Andreja Plenkovića. Njega je za izvanrednog povjerenika predložio Božo Petrov, tadašnji predsjednik stranke Mosta i predsjednik Hrvatskog sabora. Tad je Most bio dijelom HDZ-ove vlade dva puta. Most je glasao za Lex Agrokor, gospodin Grmoja je isto, njegova rukica bila u zraku, ali je cijela ta Božo Petrova uloga u to svemu je puno veća nego što se zna u javnosti. Most imao svoje ljude u grupi Borg, minimalno dva. Dvije osobe koje su bile na tome. U ostalom, Božo Petrov je javno to govorio, da su dokasno sjedili da u sastancima u vladi, naručivali pizza i tako dalje. Božo Petrov se tajno nalazio s Ramljakom u Dugopolju, prije nego što je bio imenovan, a u tom trenutku se nije još znalo ko će biti povjerenik. Njega je predložila Marica Vidaković u to vrijeme. Marica Vidaković koja ga je predložila je dolazila sastanke, što je isto javni podatak, kod Bože Petrova 25. siječnja 2017. 2 sata. Drugi dan je došao kad je tadašnji veleposlanik Rusija Zimov dao poznati dramatični intervju da propada Agrokor i na sastanku 21. veljače ostala 4 sata. Nakon toga je sastanak Ante Ramljaka i Bože Petrova u Dugopolju. Dva dana nakon tog sastanka u Dugopolju Ante Ramljak postaje izvanredni povjerenik, a Marica Vidaković, šefica privremenog vjerovničkog vijeća. Ja se slažem tu s Grmojem da je politička odgovornost na Andreju Plenkoviću, jer on je bio taj predsjednik vlade koji je to izglasao, ta teza mu stoji. Ali da ne postoji politička odgovornost Mosta, izvanredni povjerenik, tada Agrokora je bio Ante Ramljak koji ga je doveo osobno Božo Petrov. Tako da, tom logikom kako oni govore o političkoj odgovornosti, oni su glasali za Lex Agrokor, doveli su povjerenika, izglasali
predsjednicu Privrednog vjerovničkog vijeća i dovoli do ove situacije koje oni sada govore da je velika megafera. A to je u srži svih tih problema, je taj nastanak cijele te priče. Evo, s ovog mjesta ja pozivam Petrova, ne Grmoju, nego Petrova. Je li Ante Ramljak bio njegov kandidat za izvanrednog povjerenika, je li se tajno nalazio s njim u Dugopolju, nego odgovori javno. Znači, MOST je dva put doveo HDZ na vlast, MOST je donio sve ključne odluke oko Agrokora, MOST je doveo Antu Ramljaka i sad MOST se pravi kao da oni ne znaju ništa, kao da je to nekakva afera o kojoj nemaju pojma. Znači, postoji politička odgovornost u slučaju Agrokora, tu se slažem, ali tu političku odgovornost dijele na ravne časti HDZ i MOST.